čovjeka Republike Srpske na saslušanje u Sarajevo. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u akciji kodnoga naziva Papirus na području Sarajeva i Zvornika slobode su lišili 10 osoba, a zbog postojanja osnova sumnje da su počinili kazneno djelo organizirani kriminal u vezi sa kaznenim djelima krivotvorenje isprave i uvjeravanje neistinitog sadržaja. Na osnovu dosadašnje istrage utvrđeno je da je navedena grupa pribavila lažne dokumente Bosne i Hercegovine za 36 osoba iz kriminalnog miljeja.